Dobro jutro, dragi moji. Evo ga, danas je bilo ročište u Pazinu, online, 2 komada smo odradili. Dakle, riječ je bilo o ugovorima sa Hypo bankom, riječ je o ugovorima sa obrtom, dakle pravna osoba, odnosno poslovni subjekt, kredit 50.000 eura, kunska protuvrijednost po srednjem tečaju banke, promjenjiva kamatna stopa, naloženo je dostavljanje iskaza svjedoka i po potrebi će se provesti financijsko vještačenje, jer obzirom, mislim da svi znamo zračunati koliko je plaćeno, tako da to nije potrebno. Ista stvar, odmah je slijedilo drugo ročište, tu je 50.000 eura drugi kredit sa istom pričom, srednji tečaj banke, promjenjiva kamatna stopa, ali kao visi o Euriboru, mi smo prigovorili da je teret dokazivanja na tuženiku, odnosno Addiko banci, da dokaže da je bilo dopušteno koristiti Euribor u vrijeme sklapanja predmetnog ugovora i tko je koristio i tko je određivao Euribor. Eto, toliko za sada. Jučer je bilo ročište u Varaždinu, banka, GNT banka, kupovni srednji prodajni tečaj, promjenjiva kamatna stopa, dan je nalog banci na očitovanje i dostavu dokumentacije. Budem tijekom dana ili tjedna dostavio više ovih, zapisnika na internet kada naprosto to bude. Uglavnom ide dobro, ide u smjeru koje je očekivano. Eto, pozdrav svima, bok, još imam jedno saslušanje za leasing danas, pa se čujemo i nakon toga, ja se nadam. Hvala, bok.